Vi imate ozbiljan problem na vašoj kriptomjenjačnici, pokušavate kontaktirati službu za korisnike, znači radi se o sekundama, bitno vam je, nervozni ste, živčani ste, Nešto neštima, vidite da neštima, imate problem, ne znate kako da ga riješite, pokušavate kontaktirati njihovu službu za korisnike i najčešće vas preusmjere na pitanja, odgovore, stotine već pripremljenih pitanja, stotine odgovora, vama ne odgovara ništa od toga, vi želite da vam se javi tamo stvarna osoba, da nekom postavite to pitanje koje vas muči i da vam netko odgovori. To će biti tema ovog videa, biti će dosta kratko, otkriću vam jednu rečenicu, mislim da će ovo dosta pomoći početnicima, početnicima u kriptu kojih je mnogo u ovo vrijeme koji ulaze u kripto, svima onima koji će se susresti sa problemima i kojima će trebati neko rješenje, pa neka se sjete ovog videa, a možda pomogne vama starima koji ste od prije, a niste znali kako to puno puta uspije do sada. Ovako, imate problem, kontaktirate tamo, najčešće svaka mjenjačnica ima onu, onu chat opciju i u 90% slučajeva radi se o umjetnoj inteligenciji kako god vi pitanja da postavili oni već imaju neke spremne odgovore i samo vam šaltaju te odgovore međutim, ja sam puno puta do sada postavio ovako pitanje ovo je trenutak kad ja šaljem poruku bilo kojoj mjenjačnici gdje imam neki problem i ovako započimam komunikaciju ovako, sa ovom rečenicom u trenutku kad ja postavim ovako pitanje bilo kojoj kriptomjenjačnici u svijetu koja ima službu za korisnike, u 90% slučajeva nakon toga odgovor koji oni meni daju je sljedeći. Pričekajte trenutak, preusmjerit ćemo vas do prvog slobodnog agenta. Tako da nemojte se sramiti pitat, ovo je okidač, dobit ćete agenta i onda ćete njemu postaviti pitanja koja imate itd. Ako i tamo ne dobijete odgovore, Kripto teme su zato tu, obratite se ovdje, pronaćemo i tada odgovore za vas.